plazma torta sastojci za fil, 1 le mleka 8 kašika, šećera 3 kesice pudinga, od vanile 2 kesice vanilin šećera 250 g margarina 100 g čokolade za kuvanje za potapanje, plazma keksa, po potrebi mleko i još. 600 g plazma keksa 500 g malina 100 g lešnika za filovanje, 2 kesice šlag krema sa ukusom slatke pavlake priprema priprema fila, u šerpu uliti 800 ml mleka, dodat šećer, vanilin šećer i staviti na vatru da provri. Zasebno, ručnom žicom za mučenje razmutiti puding sa 200 ml hladnog mleka i ukuvati u vrijuće mleko. Dodati čokoladu za kuvanje i mešati dok se čokolada ne otopi. Skloniti šerpu sa ringle i ostaviti da se smesa ohladi. Margarin umuti mikserom, Dodati u ohlađenu smesu i dobro umutiti mikserom kako bi se svi sastojci sjedinili. Obruč staviti na tacnu, plazma keks potapati u mlako mleko i poređati po dnu i po obodu kalupa. Naneti polovinu fila, zatim poređati maline. Preko malina poređati plazma keks potapan u mlako mleko, preko rasporedoti preostali fil, a preko fila ostarak malina. Posuti prepečenim, seckanim lešnikom. Šlag krem umutiti po uputstvu sa kesice i naneti preko lešnika. Tortu ostaviti u frižajder da se stegne. Dekorisati je po sobstvenom izboru. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.